To je bio jedan takav šok koji, kako da vam kažem, teško mi je to uopće riječima opisati. Pozdrav nacijo, dobrodošli u još jedan Dan D, 10. po redu. O da, još uvijek sam pod dojmom pomoću virtualnog teleskopa efektivno većeg od cijele zemlje. Čovjek je po prvi puta snimio crnu rupu, udaljenu 53 milijuna svjetlosnih godina i veću od našeg sunca za 5,6 milijardi puta. I sad konačno imamo dokaz obzora događanja, a sve što se nalazi u obzoru događanja zauvijek je izgubljeno iz naše perspektive. Dajte vi to samo zamislite, mislim da mi to ljudi nikako ne možemo zamisliti, pa idemo vidjeti. A mi u Danu D, silom prilika, ostajemo tamo gdje zakoni fizike još uvijek vrijede. Evo što donosimo večeras. Dan D donosi čelnik SDP-a Davor Bernardić o neimaštini u djetinjstvu, gubitku oca, zašto su oni brat plakali kada ih mama ne čuje, a i o tračevima da se razvodi. Top 3 toplih ljudskih trenutaka van Hrvatske. Na svetom Instagramu Gwyneth Paltrow zaratila s kćeri. Bogati ne plaću, već nose gaće Versace. U komentaru tjedna sve o Bandićevom haraču na Kino Europa. Ostanite s nama. Intervju tjedna odveo me u atomsko sklonište gdje po boksačkoj vreći nabija Davor Bernardić Bero. Bero je tamo ubio stres nakon intervjua, vidjet ćete svašta mi je rekao, jer ovako emotivnog, toplog i životnog ga nikad nismo vidjeli. Pa da čujemo sve o neimaštini u djetinjstvu, gubitku oca, zašto su oni brat plakali kada ih mama ne čuje, ali i o tračevima da se razvodi direktno iz usta čelnika SDP-a. Pa Davore, poštovanje, kako ste? Dobri dan, lijepi pozdrav vama. Evo, sjajno, dobro se osjećam. Malo sam umoran, nisam imao slobodnu nedjelju od nove godine, ali evo, bolje se osjećam nego što izgleda. Kako je jedan PMF-ovac uopće završio u ovom okruženju? Snimamo u SDP-u. Pa gledajte, bio je to jedan stjecaj okolnosti, vrijeme koje u Hrvatskoj je bilo iznimno teško. Sjećam se, ja dolazim iz jedne radničke obitelji sa zagrebačke Trešnjike. I razdoblje 90. godina, dakle rata, poraća, je bilo teško za ljudi u Hrvatskoj. Imali su male plaće, plaće su pale, mirovine su pale, plaća je, mislim, bila na nekih 200 maraka, mirovine su bile 100 maraka, a u isto vrijeme se događala jedna tajkunska pretvorba i privatizacija, pogotovo nakon rata. Jedni su ljudi ginuli u ratu, drugi su, nažalost, krali i to se osjećalo na životu građana. Inače, trigger je bio to što je moj tata, koji je bio sudionik Domovinskog rata, zapravo 98. godine umro na socijalnoj pomoći i to me zapravo još dodatno motiviralo da se priključim i da budem aktivni sudionik mijenjanja stvari u Hrvatskoj na bolje. Bili ste izvanredan student, kako pamtite studentske dane? Pa bili su sjajni, puno rada, puno odricanja, puno učenja, ali puno i zabave. Znao sam da ću tad upisati elektrotehniku, što mi je bio i životni izbor i na to me potaknuo i otac, ali i majka, jer su na neki način znali da sa završenom strukovnom školom imam svoj kruh u rukama. Moj stric, koji je zapravo umro negdje 90. godina, on je bio jedan od najboljih RTV servisera u Zagrebu. Tako da sam jako mali uvijek gledao kad bi on šrafio televizore, stavljao te diodne lampe, mijenjao ploče i to je nešto zapravo što me zaintrigiralo za elektrotehniku. A kasnije sam tokom srednje škole, kad smo učili te elektroničke sklopove, elektrotehniku, se zainteresirao više za fiziku. I krenuo sam na natjecanje iz fizike. Bio sam dva put prvi u Hrvatskoj iz fizike i nakon toga sam otišao na dvije međunarodne olimpijade. I onda je to bio jednostavno put bez povratka. Nego Davore, recite vi meni kakav ste bili partijaner na tom fakultetu? Dobar. Što to znači dobar život? Pa izlazili smo često, vikendom, petak, subotu nismo propuštali. Gdje se izlazilo? Salon, Best, posebno Salon. To je bilo jedno kultno mjesto, nažalost danas nije više u modi. Znali smo imati pozivnice koje bi dobili i onda bi znali prodati te pozivnice, preprodati ih, jel? Kako bi jednostavno mogli imati za piće u Salonu. Snalažljivi ste bili u svakom slučaju. Bili smo snalažljivi, bili smo dobra ekipa. Pamtite li studentske ljubavi?
Pamtim. Baš sve. Studentske ljubavi, ne sve. Šta će znaš da ih je bilo puno ili malo? Fakulteta. Ne, bilo je toga malo, ali je bilo kvalitetno. Iznimno, što bi se reklo, emotivno i strastveno. A pamtite li prvu ljubav? Pamtim se kao srednjoškolac. Ruđoraš sam znao. To je baš prava ljubav prva, jel? Pa to je prva zaljubljenost, recimo prva zaljubljenost gdje sam potpuno bio lud. Znao sam sačekivati svoju curu pred gimnazijom, upadat na mjesta gdje je ona bila preko vikenda vani. Dakle, radio sam show. Nerijetko znalo je biti incident. Potukli biste se? Ne. Ali sam imao ljubomorne ispada. Od strane cure? Ne. Od strane cure? Mene. Od strane mene. A od strane vas? Aha, cura je imala neke paralelke ili? Nije. Nego sam ja jednostavno, to su ti dani kada je čovjek zaljubljen i jednostavno sam to na taj način izražavao. Jeste bili zavodnik možda u tim srednjoškolsko, fakultetskim danima? Ne bi se nazvao zavodnikom. Jednostavno sam bio kao i... Tiha voda brege dere ili? Što sam danas, mislim da sam prije svega srdačan i topal u odnosu s ljudima. A s druge strane, danas se to možda krivo protumači, to kavalirstvo, srdačan odnos, kao nekako zavodništvo. Vratimo se malo na vaše ranije dane. Kako ste djetinjstvo imali? Kako ga pamtite? Teško djetinjstvo. Sa zagrebačke Trešnjevke, živjeli smo i na Trnju. Jednostavno, mama je imala malu plaću, bila je patrona, žena, sestra. Znam tjedana kada smo jeli možda samo dva put tjedno meso. Ali ona se zapravo trudila da nam ništa ne nedostaje, da smo uvijek čisti i uredni u školi, jednostavno da smo ravnopravni s drugom djecom. Mada je zaista bilo teški trenutak kad se nismo mogli priuštiti one stvari možda koje su imali moji vršnjaci. Je li vas to iznutra nekad grizlo i bolilo ili ste se... Pa bolilo me, kako nije, da. Bolilo me, bio sam zbog toga prolazio ono određene, ajmo to tako reći, stresne trenutke. Znam da sam žarko želio u jednom periodu kad sam počeo trenirati košarku, Nike-ice. Dakle, Nike-ice su tad bile skupe, oko 150 maraka, a plaća je, na primjer, od moje mame bila 200 maraka. I onda zamislite kakvo odricanje treba napraviti ta žena da bi kupila sinu te Nike-ice. I onda se sjećam da me iznenadila. To je bilo na kraju školske godine, kad sam školsku godinu zaključio s 5-0 i na kraju školske sezone, sportske sezone, košarkaške sezone, kad sam se plasirao u tim koji je išao na put u Italiju. I to je bilo u Ciboni, tad sam trenirao košarku u Ciboni. Ona mi je kupila Nike-ice. Znam da smo zajedno tad plakali od sreće. Pa mislim da sam danas zbog toga nekako bolji i odgovorniji čovjek, savjesniji. I u svakom slučaju ne bi trebalo odgajati djecu na način da im roditelj sve da. Vi ste rano i počeli raditi isto također, privređivati. Tko vam je usadio te radne navike ili je naprosto bila potreba da... Pa niko, život me natjerao. Jednostavno život me natjerao. Znam da sam otišao na trening ujutro u 6. Mama mi je znala pokazivati matematiku, fiziku, matematiku, tad sam bio mlađi. Rano ujutro prije nego što ona išla na posao, već oko 5. Jednostavno nisam imao pravo na grešku. Koje ste sve poslove radili? Morao sam puno raditi. Radio sam svašta. Radio sam fizičke poslove na Institutu za poljoprivredu u Botincu preko ljeta. Bio sam u različitim poslovima istovara, pretovara. Radio sam poslove u marketingu jednih dnevnih novina u Hrvatskoj preko ljeta. Dao sam instrukcije. Dakle, ono kako sam bio talentiran za fiziku i matematiku, onda sam zapravo cijelo vrijeme davao instrukcije i to mi je kasnije bio jedan od glavnih izvora prihoda. E, da sam vas znao kasnije... ranije, možda bi ja tu dvojku iz matematike malo digao, barem na trojku, četvorku. Čekaj, aha, a ti si imao dvojku. Da, dobro. Ja sam taj. Dvojka je prolazna ocjena. Je. Meni je bolje išao hrvatski zemljopis i to. Hrvatski zemljopis? Hrvatski zemljopis i ovi društveni predmeti. Jesi čitao lektiru? Da, jesam. Tu sam bio redovit. Ostali ste bez oca, kasnije i majke. Kako ste podnijeli te teške gubitke? Teško. To kad sam ostao bez tate, to mi je bilo... To mi je možda bio najveći šok u životu. Jednostavno, to je takav udarac.
imao sam zapravo sam navršio 18 godina. To je bio jedan takav šok koji, kako da vam kažem, teško mi je to uopće riječima opisati. Sjećam se da je razred baš pripremao neku feštu u petak i stigla je vijest u petak da je tata umro. I to mi jednostavno porušilo ono cijeli svijet. I iznimno sam zahvalan svom najboljem prijatelju, Tihomiru, s kojim sam jednostavno proživio te trenutke. Otac je bio i branitelj, je li tako? Otac je bio i branitelj i to mi baš isto dodatno pogodilo. Sjećam se razdoblja kad je tih 90-ih godina znao otići u rat i obično se rekao javiti. Naprimjer, jednom tjednom smo imali vrijeme kad bi se trebao javiti, znao nas je iznenaditi, to nije bilo vrijeme mobitela, nego fiksnih telefona. I onda kad bi došao, naprimjer, na ratište ili u neki negdje gdje je mogao imati telefon, bi zvao doma. I kad se ne bi javio jedan ili dva dana, znam da je mama bila uplakana, da jednostavno ne bi noćima spavala i mi bi plakali, samo bi plakali u drugoj sobi. I kad bi došli mami, onda sam ja rekao bratu Darku, nemoj to pokazivati, molim te. Moramo napraviti to da jednostavno mi pokažemo da smo čvrsti. I onda smo zapravo pred njom nismo plakali. I na taj način smo to prolazili i znam da nam je bilo jako teško. Po tri tjedna se nismo čuli, strahovali smo hoće li se vratiti iz rata, neće li se vratiti iz rata. Ako sam dobro informiran, otec je imao i strahovite posljedice od rata. Pa nikad on to nije tako pokazivao, da, ali sasvim sigurno nije se dogodilo da čovjek u 46. godini umre potpuno slučajno. Pa da, zato vas to je 98. Da. Da, i to je bilo jedno vrijeme ono izrazito teško za mene, ali evo, brzo smo se digli, mislim da sam zbog toga postao i odgovorniji. Recimo da sam preko noći ostario, u smislu odrastao i ostario. I počeo više brinuti za svoju obitelj. Budući da se bavite s poslom u kojem treba biti tough, od koga ste naslijedili tu crtu? Pa moj tata je bio fighter, on nikad nije pokazivao slabosti. Moj djed i od djede brat su bili iznimno isto tako hrabri ljudi. Od djede brat je bio jedan od vodećih hrvatskih političara još za vrijeme Stjepana Radića. Dakle, od tad mi je valjda ta urođena politička crta. Mislite li da političar treba biti bahat nužno? Ne mislim. Stvorila se percepcija u narodu, treba nam političar koji lupa šakom po stolu, koji je bahat, koji omalovažava, vrijeđa druge ljude. Ne, ja to uopće ne mislim. Mislim da političar treba biti odlučan u svojoj namjeri, mora vjerovati u ono što radi, mora biti uporan i mora biti radišan. Je li politika kurva? Ovo ne. Što ste do sad naučili, a dugo ste u politici. Ne, mada kad građani ne, mada. Gledaju sabor, kad gledaju, ne znam, političke prebjege, konvertite, kad gledaju svađe, razinu vrijeđanja, na primjer, u Hrvatskom saboru i općenito u hrvatskoj razinu politici. Razinu agresije. I razinu agresije, kako smo mogli vidjeti i u slučaju kad je predsjednik vlade se krenuo fizički obračunat s Grmojom ili sad nedavnom slučaju prijetnji. Prije par dana smo imali isto. Imali smo šou. Nekoliko tih incidenata. Onda ljudi gube povjerenje u politiku. Moram vas pitati, Davore, znam da ovo nije politički intervju, ali dosta se piše u zadnje vrijeme o SDP-u kao stranci koja se urušava, ljudi odlaze, nikad niži rejting. Kako vi to sve proživljavate? Pa sigurno da mi nije sve jedno. Znam da vam nije sve jedno, ali kako vi to teške proživljavate? Trenutke, kroz bolje trenutke, kroz trenutke pada, razočaranja, ali opet s druge strane i optimizma. Htjeli bi neki da se SDP tako percipira, no ja ću ih morati razočarati jer vjerujem u naš uspjeh i sada na europskim izborima i vjerujem da je SDP jedina progresivna snaga koja je u zadnjih 27 godina mijenjala hrvatsko društvo. Dakle, mi smo smanjivali nejednakosti u društvu, rušili smo predrasude u društvu, uklanjali smo barijere među ljudima i to ćemo nastaviti raditi i dalje. I koja je vaša uloga u padu rejtinga i odlasku ljudi? Što se tiče odlaska ljudi, oni svi koji su otišli i glasali za vladajuću koaliciju, mislim da su sami o sebi sve rekli. Oni su pokazali svoje pravo lice. Dakle, i došlo je vrijeme da jednom za svagda svi HDZ-ovci odu van iz SDP-a. Rating. Ako im je u interesu njihove fotelje, novac, osobni interes, onda u SDP-u, stranci koja je tu zbog građana, nemaju što tražiti. Što se tiče rejtinga, jedina prava anketa biti će izbori. Tko vas najviše razočarao od bivših SDP-ovaca? Pa nemam favorita u razočaranju. Svi su jednako, jel? Ako mislite. Pa gledajte, kako da vam kažem, ono, ljudi su prije svega razočarali svoje birače, izdali su ih, razočarali su sami sebe. Jer jedino što mislim da u životu kao osoba ne smiješ napraviti je pogaziti svoj obraz i pogaziti svoje vrijednosti. Kratko i u glavu, što biste poručili ljudima koji misle da su HDZ i SDP isto?
HDZ i SDP su dva svijeta. Mi smo potpuno različita. Mi smo progresivna stranka koja gura Hrvatsku naprijed. Uvijek kada preuzmemo odgovornost, vraćamo optimizam, nadu, otvaramo nova radna mjesta, vraćamo povjerenje u institucije. Kad dođe HDZ, tu su crni fondovi, torbe, novci zakopani u vrt, Fimi Media, jednostavno korupcija, kriminal i nepotizam. Je li istina da niste više sa suprugom Irenom? Nije to istina, mi imamo određenih, kao i svakom braku, problema, ali njena je odluka zapravo da nije prisutna u javnom životu. Ja to poštujem. Ona mi je iskrena podrška i prijatelj. Mislite li onda da životi političara trebaju biti na pladnju javnosti ili na privatni? Kako političar odluči? Dakle, svako donosi odluku za sebe. To je jednostavno individualno pravo. Da. Svakog dana ste nam u domovima, djeca u prvom razredu znaju nabrojati ono skoro sve političare. Je li to normalno? Pa volio bi više da smo tip nordijskih zemalja. Da manje znaju političare, a da više znaju matematike, da su uspješni u hrvatskom jeziku, povijesti, zemljopisu i onim stvarima koji će im pomoći da sutra budu uspješni na svom poslu. Idemo malo za kraj još na lakše teme. Vidim, vratila se trodnevna brada. To je dio nekakvog novog imidža ili? Pa nije dio imidža, to je mala promjena. Evo, ljudi kažu da nije loše. Dobro je, dobro je. Ne žalimo se. Imate li puno obožavateljica ili vam se javljaju ovako? Pa imam dosta obožavateljica i obožavatelja, pogotovo komuniciramo preko društvenih mreža, ljudi mi daju podršku na onom poslu koji radimo i evo, i ovih putem ih pozdravljam. Vam se upucavaju neke cure, dečki preko društvenih mreža? Pa nije to ne. Onako, mislim, više. Evo, Beljak mi se pohvalio da dobiva ono... Pa to je više na razini komplementa. Beljak mi je rekao da dobiva lascivne poruke, vi ništa. Ne, ali ljudi su samo srdečni. Mislim, gledajte, u toj srdačnosti se nikad ne zna, ali ja to tako ne tumačim, ja to tako ne svačim. Kod Beljaka je onda živahnije. A on je ipak živahan, ne. Koliko često dolaziš? 2 do 3 puta tjedna. Pa dosta. Uz to kombiniram i Sljeme, planinarenje, to mi je prva ljubav zadnjih 10 godina. Jel zamišljaš nekog kad tu udaraš u ovu vreću ili ne? Pa samo kad sam ljut. Samo kad si ljut. I mene ću zadržati za sebe. Aha, dobro. Super, Davore, hvala što ste bili moj gost, hvala što ste iskreno popričali o svemu. Hvala i vama. I... bilo mi je ugodno i nekom drugom prilikom. Pozdrav vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Top 3 ovoga tjedna donosi samo lijepe momente i to u svjetskim okvirima. Na 3. mjestu su mama i kći koje su postale viralna senzacija na Twitteru. Obje rade u Delta Airlinesu. Jedna je kapetanica i to je mama Wendy Rexon, a druga je prva časnica Kelly Rexon. Pilotski posao u krvi je Rexonovih jer je tata Michael također pilot i radi za American Airlines. Imaju oni još jednu kćerku koja je također pilotkinja. Moglo bi se reći da Rexonovi žive u oblacima. Na 2. mjestu naše top liste je Semir Kozić koji je svom zaposleniku Emrahu poklonio, zamislite sad, Audi A8 i to sve kako bi mu pokazao da ima budućnosti u njihovoj državi Bosni i Hercegovini. Emrah je još uvijek u pozitivnom šoku, a i mi zajedno s njim. Hrvatski šefovi, gledajte i učite kako se motiviraju radnici. I na 1. mjestu je nepoznata djevojka koja je zagrlila i popričala sa jednom staricom, jednom od 2000 beskućnika koji svaki dan prosi u Knez Mihajlovoj. Žali Bože ako smo ovo počeli isticati kao pozitivne primjere u našem društvu. Dirljivu scenu zabilježio je jedan prolaznik. Nema ljepše i humanije nego potrebitom pokloniti zagrljaj i toplu riječ. Čestitamo djevojci. Šaljemo joj velike pozdrave i molimo ju da nam se javi da i mi njoj poklonimo nešto lijepo. U svetom Instagramu bavimo se Gwyneth Paltrow koja je na Instagramu objavila fotografiju svoje kćerke Apple. Apple ili ti jabuka je svojoj vlastitoj majci odvratila komentarom da prestane objavljivati njezine fotografije na dotičnoj društvenoj mreži bez njezinog pristanka. I tko je sad u pravu, mama koja objavljuje fotografije svoje djece bez pristanka ili isto to dijete? Zvuči kao crna rupa.
Fotka sa skijanja koju je Gwyneth Paltrow ponosno objavila na svom Instagramu potaknula je pravu raspravu. Na fotografiji američke glumice vidi se njena 14-godišnja kćer Apple, koja joj se i obratila u komentarima. "Dogovorile smo se da više nećeš objavljivati moje fotografije bez mog odobrenja", napisala je Apple. Mama Gwyneth je ko svaka mama na to odgovorila da joj se uopće ni ne vidi lice. Apple je vjerojatno jedna od rijetke djece koja se suprotstavila nagonu svojih roditelja da objavljuju njene fotografije na društvenim mrežama. A još su rijeđi roditelji koji svoju djecu ne objavljuju na Instagramu ili Faceu. Vjerojatno nema dana da na feedu ne naletimo na neko dijete Kardashian-Jenner klana. Sa svojim klincima uvijek se ponosi pjevačica Pink, a djeca Chrissy Teigen i Johna Legenda prava su atrakcija. I kod naših celebritija situacija je slična. Lana Klingor jako se ponosi svojim djevojčicama. Ona često objavljuje crtice iz njihovih života. Isto tako uvijek spremno poziraju i klinci Ivana Rakitića. Dragocjene trenutke sa svojim curicama ne propušta objaviti ni Ljupka Gojić-Mikić. I doista, sve se čini sasvim bezazleno, no roditelji rijetko razmišljaju o tome da je digitalan trag neizbrisiv. Djeca danas poziraju, no za godinu 5 ili 10 fotka s feeda njihovih roditelja možda im se neće svidjeti. Danas se svemu usprotivila Malena Jabuka, no nadamo se da će to postati praksa sve djece. Nije problem objaviti, samo ih prvo treba sve pitati. Ni mi ne volimo biti tagirani na fotke čiju objavu pritom nismo odobrili. Ni bogati ne plaću, to je jasno kao dan, a među njima se ovoga tjedna istakao Marko Grubnić, nekad poznatiji i kao mjau mjau modni mačak. Ne bih nija plakao kada bih imao asistenticu koja mi za Instagram montira fotke i videe, kad bi pare spiskavao u Dioru i Fendiju i nosio gaće Versace. Od Pariza do Dubaja on je kralj svjetskih metropola, a bog me i Photoshopa. Sve je uzalud, džabe, trud svim bogatim klincima Hrvatske, kad nitko ne zna pokazati koliko ima kao Marko Grubnić. Utjecajnici bi mogli danima naricati nad fotografijama markirane odjeće, brendiranih torbica i luksuznih destinacija. Uložio je Marko i u svoj izgled, te popravio sitne nedostatke, a liniju do savršenstva teše u teretani. Ima vlastitu asistenticu koja mu montira videa i fotografije za Instagram. Opsjednut je tom društvenom mrežom. Mačak prede tek kad je sve savršeno. Obožava Fendi i Dior, a čak su mu i gaće Versace. Luksuzan život potpuno mu odgovara, a u njega je uveo i svoju majku Branku, koju uređuje po zadnjoj modi. Marko je pravi mamin sin i to mu baš odgovara. Osim nje, srce mu je u potpunosti zarobio mali Kasper. Psić mu je partner u svjetskim avanturama, a ponosni Grubnić voli ga snimati, fotografirati i njime se hvaliti pred svima. Ne sumnjajte ni trenutka da Kasper slavi rođendane kao i svaki drugi pas. A ne, ne. Četvrti rođendan Kasper je proslavio na svom tematskom partiju. Dobio je tortu i poklončić, a gazdi spremno pozirao za Instagram. Naučio i Kasper, ako nije na Instagramu, nije se dogodilo. A zna Marko i da si u svom bogataškom lifestyle-u teško može priuštiti bolest. Stoga, čim je malaksao, tu su vitaminske infuzije u privatnoj poliklinici. I opet je ko novi. Dok se smrtnici filaju kavom do iznemoglosti, Marko plati pa primi direktnu dozu energije. Plati pa se rugaj. U komentaru tjedna bavimo se neizvjesnom sudbinom Kina Europa, omiljenog okupljališta ljubitelja filma i kulture. To kino je inače proglašeno i za najbolje kino u Europi. U potpuno netransparentnoj proceduri grad Zagreb zatvara dotično kino i nalaže upravitelju Zagreb Film Festivalu na čelu sa Borisom Tmatićem da se 1. lipnja isele iz kina. Citiram, Bandić je već dugo najopasniji politički fenomen u Hrvatskoj. Čovjek infekcija koji je grad s najvećim intelektualnim potencijalom u Hrvatskoj preobrazio u anti-intelektualnu kasabu, kaže kolega Jurica Pavičić, na što će Bandić u svom prizemnom stilu. U saloma uzgraći, za drugog su dunje žute. No Jurica ima pravo. Da Bandić misli da Boris Tmatić i njegova ekipa rade loš posao, raspisao bi javni natječaj i dobio ponude kreativaca kako još više usavršiti i poboljšati dotično kino. Umjesto toga njegov je tim smislio izliku fiktivne renovacije kako bi komad atraktivnog zemljišta vratio pod vlastitu kontrolu. A koliko Bandićevi ljudi prate sektor za koji su zaduženi, dokazuje i činjenica da su za dan D pražnjenja kina odabrali datum 1.6.
Očito nesvjesni da samo dva dana kasnije, 3. lipnja, u dotičnoj dvorani treba početi Anima Fest. Biće tu još svega, u svakom slučaju pratimo. A dok Bandić ne skida šapu s kina Europa, kod Novog Vinodolskog viđena je medvjedica s dva mladunca kako opušteno šeće cestom i ne stavlja šapu tamo gdje nije mjesto, da pače. Možda bi se Bandić na nju trebao ugledati, a ja sam se ugledao na Japance pa se ovu iduću nedjelju za Uskrs ne vidimo, već onu iza. Do tada, lijepo se odmorite, najedite šunkice, natucajte jaja, kako god vam ovo zvučalo. Vidimo se.